Bruno, koliko je teško bilo, nisi mogao da igraš prvi put, je li tako, u takvoj ulozi da si zapravo povređen i da ne možeš da pomogneš ekipu? Pa za sportaša to je uvijek najgora stvar, uvijek je lakše igrat nego gledat. Ali stvarno danas, od samog jutra osjetio sam neku mirnoću, neko samopouzdanje. Bio sam stvarno uvjeren da ćemo uzeti titulu. Na kraju nije bilo lijepo, ali stvarno od prve pa do zadnje sekunde sam bio uvjeren da osvajamo. Koliko će Efes, 4-5 godine, ili tako? Peta godina. Kako će Efes bez onog s jedne ruke, onako, s jedne noge ili s jedne ruke? Pa dobro, igrači se mijenjaju uvijek ima neko novi. Sigurno da je bio užitak igrati sa ovim dečkima u ovakvom klubu, a Efes je sad u tom rangu da oni moraju nastaviti ovim stopama i da svake godine sad se ide na europsku titulu. Samo mi kratko reci još, priča mi o Vasi, prošle godine je bio MVP, ali nije bio najbolji poenter, sad je uno još tu dimenziju u svoju igru. Kako je to još ono sa Olympiakosom? Pa već sam rekao 100 puta, on je pobjednik, on je karakter igrača koji je takav i koje kad imaš u ekipi, ti ko njegov suigrač osjećaš i mirnoću i samopouzdanje. Tako da još jednom je pokazao da je najbolji, još jednom nas je vukao od prve sekunde pa do kraja i evo vidiš da sam se ja naježio, stvarno mi je toliko drago zbog njega da uopće ne znam kako bi to opisao. Ja sam tokom sezone viđao da se možda naljutite jedno na drugo, verovatno zato što pričate isti jezik ili nešto. Šta se izrodi iz toga? U sportu je to normalno, uvijek ima emocije, uvijek ima i svađe i ja sam iskren s njim, on je iskren sa mnom, tako da uvijek u životu je to tako. Ali verujem, imali smo stvarno jedan super odnos i ja sam ekstremno sretan zbog ovoga što mu se događa. Hvala, Bruno, sve najbolje. Živjeli.